Dobra večer svima. Dobrodošli na još jedno druženje naše zajednice Unity Croatia. Evo već nas je preko 50 i baš me zaseli da smo ponovno ovako na Zoomu. Ipak je drugačije kada smo svi zajedno tu i kad možemo odmah dijeliti nekakve doživljaje i komentare nego kad nas pratite samo preko društvenih mreža. Tako da baš mi je lijepo vidjeti sva vaša lica. Evo možete nam za početak dok se još skupljamo prije nego predstavim našu večerašnju gošću napisati odkud dolazite, naše tradicionalno pitanje, kako ste, kako provodite posljednje ljetne dane. Čisto da evo malo vidimo odkud nam sve dolazite ovoga puta ja se javljam iz Zadra i tu baš nekako se ima osjećaj da dolazi jesen i da, je, da je, ljeto pri kraju da počinje škola u ponedjeljak, evo tamo sve grmi, sjeva u daljini, osjeća se nekakva promjena. Evo, pozdrav iz Novog Sada, iz Zagreba, pozdrav iz Čakovca. Uvijek dolazimo stvarno od svuda iz Hrvatske, ali i svijeta. Naša zajednica je baš rasprostranjena posuda. <laughs> Kragujevca, super. Pozdrav svima. Pozdrav iz Osijeka. A jeste li dobro? To nam niste napisali. Jeste puni energije i uzbuđeni <laughs> da čujete što to večeras imamo podijeliti s vama. Iz kišna gospeđa. ha, ta kiša nama onda dolazi <laughs> vjerojatno na jug. <laughs> iz dugog sela. Uvijek dobra volja, super. Evo nam i Slovenije, Maribor, Skopje. I još nas dolazi i dalje. Baš lijepo vidjeti da smo u ovako velikom broju. Evo i Austrija, i super. Odlično, to je baš lijepo čuti. <laughs> iz Klagenfurta, iz Beća, i čak i iz Norveške. Odlično. Evo još se malo skupljamo, pa krećemo. Ja sam fantastična, hvala na pitanju. <laughs> A vjerujem da je i naša gošća. Uskoro će podijeliti s nama. Evo, mi smo isto bili na godišnjem odmoru u Unity Croatia i nakon odmora smo odlučili ostati malo uz teme želja, vizija, snova kojima se svi nekako više volimo baviti za vrijeme tih godišnjih odmora kad nam um nije preokupiran raznim to-do listama i kad nam je tijelo odmorno i napunjeno tako da evo jako smo zapravo sretni da smo vam podijelili besplatni masterclass sa Albertom Villoldo pod nazivom Odvažno sanjanje. Ako niste pogledali još uvijek se možete pridružiti do kraja ovog tjedna. To je zaista jedan predivan, predivan masterclass i izvrstan uvod u učenje drevne šamanske prakse koja nam može pomoći da pronađemo mjesto dublje tišine u nama, gdje, kako Alberto kaže, sanjanjem stvaramo svijet. Praksom te dublje tišine oslobađamo se svojih misli i naša stvarnost zapravo postaje jedno veliko prazno platno stvaranja. Imamo moć stvoriti scenarij kojim e, želimo živjeti. Opa, spacila sam se slušalicu iz uha. <laughs> I zapravo omogućujemo se da kreiramo svoj život, da se oslobodimo od tih nekih kolektivnih uvjerenja, da se probudimo iz tog kolektivnog sna i da e, stvaramo svijet ispunjen ljepotom, radošću i mirom. Tako da evo s velikim veseljem e, dijelimo s vama to predivno znanje i mudrost Alberta Vljolda te šamanske prakse koje, evo, s kojima se možete upoznati kroz eh, besplatni eh, masterclass, a onda dalje i tečaj o kojem ćemo eh, nešto kasnije. I evo napokon, <laughs> zato danas smo pozvali predivnu gošću Sandru Đidera-Bjanko koja je vrsna duhovna učiteljica, praktičarka energetske medicine. Joga učiteljica koja ima i svoju školu koju vodi već dugo godina, ali ona i naša dugogodišnja suradnica u Unity Croatia na brojnim programima i evo večeras je ovdje s nama da podijeli svoju mudrost i znanje na ovu temu. Sandra, dobrodošla. Hvala puno, dobro večer svima. Drago mi je vidjeti vas ovako u velikom broju, da je ovako ova tema dovoljno zanimljiva da se skupimo u ovo lijepo ljetno večer. I puno hvala Unity na pozivu i što sam ovdje s vama, malo kašljem. Zadnje vrijeme i što sam ovdje s vama večeras. Hvala puno. Evo kako bi se ti na u par riječi ili rečenica predstavila? Što bi rekla o sebi, tko je Sandra? Pa ti si već dosta rekla, onako dobar, jako lijepi uvod, a ja bih rekla da sam na prvom mjestu istraživačica i da sam jako znatiželjna. I da zapravo cijeli svoj život istražujem i tražim zašto sam ovdje, što se može više, koji je smisao svega. Tako da zapravo tražim cijeli život. Ne da, da tražim pa ne nađem, na sreću nađem, ali znati želja me uvijek tjera dalje. Znači nikad ne stanem na nečem, nego uvijek ima još, uvijek ima još. Tako da eto, to je nekako um, u jednoj riječi a inače sam imala sreću da sam vrlo uh, u vrlo mladoj dobi zapravo se upoznala sa šamanizmom zato što sam upoznala svojeg učitelja prije toga čitala sam Kastanedine knjige u srednjoj školi ispod klupe i to mi je bio stvarno nevjerojatan uh, svijet o kojem sam stvarno sanjala i cijeli svoj život zapravo je to je nekako obilježilo ta, um, ta magija koja je izvirala iz tih knjiga je zapravo obilježila tu moju potragu u ko, ko, koju sam krenula i onda sam a, radila dugo godina s mojim učiteljem, prvo kao njegov student, a onda kao asistent. A, onda je došla joga, pa je to isto bio jedan veliki dio mog života koji je još uvijek prisutan. I onda se nekako krug zatvorio jer sam prije nekoliko godina se susrela sa a, šamanizmom Sanda, negdje 3-4 godine a, natrag gdje se zapravo jako puno toga složilo u nekakvu sliku. Aha, to sam već čula malo drugačije, ali ima smisla jer je potpuno isto. Tako da sam sada eto, u tom procesu da spajam sve to što sam naučila kroz život, kroz sve ove godine u nekako moje znanje, moj način života i u ono što dijelim drugima. Prekrasno. Pa evo večeras smo se našli ovdje da se dotaknemo teme snova, odnosno odvažnog sanjanja, što je tema masterklasa i tečaja Alberta Villolda. I kada govorimo o snovima, zapravo govorimo o dvije vrste snova. Oni snovi koje sanjamo budni i zapravo ih većinom percipiramo kao neke naše težnje, snove želje, odnosno nekakve nešto što se mi želimo ostvariti u životu, ali i one snove koje sanjamo dok spavamo. Dakle, danas ćemo se dotaknuti te obje e, sfere, te dvije strane snova. A, pa za početak mogli bismo početi sa ovom opipljivom i nekako jednostavnijom možda za shvaćanje. E, I pa bili možda s nama mogla podijeliti koji su bili tvoji najveći snovi e, dok si bila mlada djevojka, znači u nekoj ranijoj mladosti i kako su se oni transformirali sa tvojom e, osobnom e, duhnom transformacijom. Ok, hvala ti na pitanju. Pa baš nedavno, možda prije mjesec, dva, napisala sam jedan post na Facebooku jer sam baš uvidjela da živim ono što sam sanjala da mi se dogodi kad sam bila mlada, što sam željela jako. Kao što sam rekla, počela sam čitati te kastanerine knjige i taj magičan svijet i čarobnjaci i što se se može i što mi kao ljudska bića možemo. Mi je bilo toliko interesantno, a toliko daleko jer sam rasla u relativno uobičajenoj uh, obitelji gdje nije bilo, nitko nije niti vježbao jogu, niti se bavio ikakvim um, nekakvim duhovnim radom. Tako da meni to stvarno tada sa 15-16 godina bilo potpuno strano, ali me je jako, jako privlačilo. Baš je nekakav zov duše bio već tada. I, I nedavno sam baš realizirala, shvatila da ja zapravo živim taj svoj san da sada um, vodim ceremonije, Um, dobivam učenja sa Anda, radim nevjerojatne iscijeljenja na sebi, sa drugima, prenosim takva prekrasna znanja koja su zaista tisućama godina stara i koja toliko rezoniraju i koliko su svježa danas i potrebna da je to nekakva ogromna privilegija i beskreno sam zahvalna za to što sam nekako tu zlatnu nit ili silver lining, kako se kaže na engleskom, provukla još od stvarno rane mladosti do danas i nekako se sve realiziralo um, u tom smjeru eto baš lijepo točno onako kako je trebalo <laughs> uh, u svom uh, besplatnom masterklasu, alberto nas uči da moć stvaranja vlastite realnosti prema nacrtu i snoma ima svako biće na ovom svijetu dakle to je naše pravo po rođenju a opet kada toga nismo svjesni gubimo moć i sposobnost da živimo uh, želje svog srca ili svoje duše i tada počnemo se osjećati kao da sve drugo upravlja našim životima, da dajemo moć nekom drugom, odnosno da mi nemamo tu moć i e, vrlo lako upadamo u ulogu žrtve, koja je zapravo e, jako karakteristična za nas žene. Mi se često pokrivljujemo i često živimo u toj ulozi žrtve. A budući da se evo ispomenula te neke ceremonije i da znam da godinama vodiš uh, ženske krugove, sigurno si sama svjedočila upravo tome da se žene jako često žive pod nekakvom krivnjom i, i ono, sami sebe zapravo opterećuju uh, možda nepotrebno sa brojnim, brojnim stvarima i situacijama koje se um, dešavaju. Dakle, sve što se događa krive sebe pa možeš li reći zbog čega žene najčešće upadnu u tu ulogu žrtve i što zapravo trebamo iscijeliti da se toga oslobodimo okay, uloga žrtve hmm. nije baš um, laka tema zato što um, sad ću možda za neke, za neke žene nadam se da ne za sve ali za neke će žene zvučati vrlo onako teško uloga žrtve zapravo je e, ženski način manipulacije i vrlo često naučene smo u brojnim sredinama brojnim tradicijama naučene smo da ne e, pitamo na glas da ne pitamo otvoreno da ne tražimo ono što je naša primarna potreba e, zbog toga što smo naučene da moramo biti tihe da moramo biti dobre curice da se moramo ponašati na određeni način da ne smijemo tražiti ono što mislimo da nam, da nam ide što nam po prirodi pripada i onda smo tisućama godina zapravo se usavršile u manipulaciji da dobijemo ono što želimo ali da se ne moramo kompromitirati na taj način da na glas tražimo ono što nam treba jer mislimo da nismo dovoljno vrijedne da nas neće čuti i tako dalje i tako dalje i onda je zapravo biti žrtva jedan od vrlo, vrlo učinkovitih načina manipulacije. Ja sam za tebe to, a ti si meni ovako, znači, to smo svi čuli i radili. Koju nažalost, mi žene nesjesno stvaramo, nesjesno stavljamo u praksu. Puno bi bilo jednostavnije i puno više, um, puno bi se više osnažile, znači, uzele bi svoju moć kada bismo umjesto da koristimo bivanje žrtvom, jednostavno tražili ono što nam treba i ono što po svim uh, zakonima životnim nam i pripada. Međutim, narasle smo, kao što rasle smo, najviše još uvijek uh, je to prisutno u okruženju gdje smo dobre curice, gdje se moramo ponašati na određeni način, ne smiješ reći na glas, ovo ne smiješ reći na glas, ono, tako da, eto, nije lako, ali apsolutno u trenutku kada ti tražiš nešto direktno umjesto da sve okolo, okolo, pa na kraju moraš doći do toga da si žrtva. I ovdje ne govorimo o žrtvama, teškim žrtvama nekakvog obiteljskog nasilja i tako dalje, nego ono svakodnevno fine tuning, <laughs> znaš, ako ti ovo, ja sam tebi ono, ti ćeš onda, znači o tome govorim. Kad bismo naučile ili se ohrabrile jednostavno samo tražiti ono što, što želimo, shvatile bismo zapravo da je to ide puno lakše, puno otvorenije i da s druge strane bismo dobile bez problema u 90% slučajeva ono što nam treba. Bez da koristimo ovakve igrice, bih ja nazvala, u kojima smo majstorice, nema nam ravnih. Na kraju najčešće se dogodi da druga strana, a to je najčešće neki muškarac, Misli da je on smislio cijelu priču i da on nama radi usluga. Mi smo ga tako dobro izmanipulirale s tim našim bivanjim žrtvom da oni ne skuži šta, šta se zapravo dogodilo. Eto, ali puno jednostavnije, puno bi bilo nekako a, e, preciznije ili poravnanije sa samima sobom da na glas tražimo ono što želim. Mm -hmm. A kad radiš sa ženama i u tim ženskim krugovima, koji su zapravo neki savjeti ili koraci konkretni kojima im pomogneš to osvijestiti i promijeniti u svakodnevnom životu? Pa kad radimo ženske krugove, onda jako puno pričamo i a, radimo praktične vježbe. Vježbe dijeljenja, ja dajem onako smjernice. Jer jedno je kad ja kažem nešto i ti kažeš aha da, moglo bi biti. A drugo je kada osvijestiš svoje obrazce, a primijetiš zato što te neko vodi i kaže pogledaj tu, a šta je bilo ispod, a koja je bila stvarna potreba. I onda kada ti primijetiš određene obrazce a, i koliko tu energije trošiš na održavanje tih obrazaca koji zapravo nisu tvoji, onda zapravo je puno jednostavnije da se počneš mijenjati. I isto tako kada počneš zaustavljati taj način uobičajenog ponašanja, otkriješ da imaš toliko moći i toliko energije da ti ne treba Uh, ne treba sve ovo. Znači da, da si, kao da glumiš da si ovako mala, a zapravo si prekrasno, svjetlosno biće koje kad sjedne u svoju moć, sve se samo događa, jer tvoja namjera je tako jasna. Da, zapravo rad na tome da provodimo tu svoju moć i da ponovno stanemo u nju, da, da možemo onda drugačije na svim razinama zapravo djelovati. Tako je. A da... rad, rad sa ženama, znači kad si ti jedna drugoj ogledalo, to je nešto preljepo jer smo u tom trenutku jedna drugoj sestra, prijateljica, um, podržavamo se svim bićem, cijelim bićem jedna drugu tako da su ti ženski krugovi i rad sa ženskom energijom toliko, toliko prekrasne priče i toliko puno podrške i ljubavi jedna prema drugoj da uh, je to nešto što me stvarno jako puni i jako tjera da to radim uh, još i još. Predivno. Spomenula si partnerske odnose i često se tu javlja taj ideal bezuvjetne ljubavi. Tad Alberto u svom masterclassu tečaju govori da je jedna od najčešćih zabluda u koje vjerujemo i koje živimo takozvani san ili noćna mora o bezvjetnoj ljubavi. Pa možeš li možda reći nešto o tome i o tome možemo li od naših uh, romantičnih partnera očekivati bezvjetnu ljubav ili se krije tajna na nekom drugom mjestu nešto drugo moramo unutar sebe probuditi da bi nam partnerski odnosi koji su zapravo gledala nešto drugo prika slale natrag apsolutno znači, um, bezuvjetna ljubav postoji ali bezuvjetna ljubav koju smo mi naučili da je ljubav koju bismo trebali tražiti je ljubav iz bajki. A dovoljno smo odrasle da znamo da bajke su vrlo vrlo rijetke u smislu da um, bezuvjetnu ljubav možemo pronaći i u partneru isključivo ako ju imamo prema samima sebi jer ne možemo dati ono što nemamo i onda je najčešća greška ne volimo se nismo si dovoljno dobre pametne lijepe što god i onda tražimo izvana pod, tu potvrdu kako bismo se mi osjetili bolje i onda ta potvrda nikad neće stići u obliku kakav mi trebamo, jer zapravo trebamo hraniti iznutra i voliti iznutra. I onda što god krene u dobrom smjeru, onda još ako nije, ako ne dobijemo odmah, onda pojačavamo to traženje na način manipulacije i nikad ne dobijemo natrag ono što stvarno želimo. Jer ne, to nije to. I ono što dobijemo natrag opet nije to. <laughs> Koliko god se partner s druge strane trudio. Tako da, da. u tom smislu da bezuvjetna ljubav da nam dođe od nekog drugog, možemo ju i prepoznati i primiti isključivo ako postoji s ove strane prema, prema van prema samima sebi i onda prema cijelom svijetu. Zato se kaže da su nam partneri zapravo najbolji učitelji jer su nam ogledala koja su tu konstantna i zapravo nam reflektiraju što trebamo unutar sebe iscijeliti. Ako mi ne osjećamo tu bezuvjetnu ljubav prema sebi, ne, ne može doći ni od strane A, partnera. Da? Baš tako. Da. Da, Alberta također govori o, o tom snu o sigurnosti ili noćnoj mori o sigurnosti, upravo isto to zapravo se na jednak način prenosi ta logika i kad mi postanemo sigurna osoba zapravo stvaramo i sigurnost oko sebe, dakle god mi samim sebe ne osjećamo sigurnima, sve nam se e, to zapravo osjećamo da je i cijela okolina oko nas nesigurna, da. Pa ajmo se sad, kad smo se dotaknuli uh, ove nekakve, uh, ne, neke prizemljenije uh, strane snova, možemo se krenuti u ovoj subtilnijoj sferi, uh, snovima koje imamo dok spavamo. Možeš li nam za sam početak reći zašto neki ljudi pamte snove, a neki uopće kažu da ne sanjaju i može li se to naučiti? apsolutno to je praksa koja se vježba jednako kao praksa joge ili bilo koja druga koja se može um, naučiti rafinirati i, i tako dalje postoji na energetskom planu uh, osobe koje imaju energetsku strukturu koja je više sanjačka znači oni imaju baš predispoziciju da ulaze u snove da ih se sjećaju da sanjaju svjesno da tamo rade čuda a imaju osobe, ima druga, drugi drugi drugo obilježje energetsko su osobe koje su više na ovoj strani znači ne u zemlji snova ne u snovima nego u svakodnevnom životu puno puno uh, bolje um, oni to zovu takva ta vrsta energije zovu se tragači oni vrlo vrlo lako uhvate svaki oblik ega ili bilo kakav taj vanjski Um, utjecaj dok nisu tali, toliko rafinirani u spavanju. Pa bi to moglo biti svjesno ili nesvjesno, da li netko zna ili ne zna za svoju energetsku strukturu, moglo bi biti jedan od odgovora zašto netki, netko lakše ulazi, a drugi ne. Druga stvar je ne možemo, ako već polako krećemo prema svjesnom sanjanju, ne možemo s lakoćom ulaziti u san i probuditi se u snu i biti svjesni ako idemo spavati sa teškom energijom. Znači, ako smo nakupili tešku energiju kroz dan ili kroz život, onda će biti puno teže. Jer nemamo dovoljno te lake slobodne energije koja nam je potrebna da uđemo u tu drugostranu svijesti sa svom našom sviješću, ne samo sa jednim dijelom. Tako da um, postoje brojne uh, prakse koje pomažu da se pročistimo prije spavanja i da na najbolji mogući način pripremimo taj trenutak, da bismo onda s lakoćom ili, ili nešto lakše ušli u to svjesno sanjanje. Možeš li podijeliti jednu vježbu ili tehniku s nama? Mogu. Uh, <laughs> ovako, iz anske tradicije, baš iz srca anda, uh, rad na svjesnom sanjanju zove se Rick Chari. Uh, i oni to zovu peta dimenzija. Znači, na koji način možemo ući u tu petu dimenziju i zašto nam je toliko bitna? pa prva stvar je zato što u petoj dimenziji budući da ne idemo tamo sa fizičkim tijelom ne postoji vrijeme i prostor znači izlazimo iz vremena i prostora kao tako kao što ga imamo ovdje u materijalnom svijetu jer se ono odnosi na tijelo na materijalno i u, tom, pro, u, toj, u toj realnosti u kojoj ne postoji ovakva vrsta vremena i prostora Uh, imamo direktan kontakt, direktnu povezanost i sa našom dušom i sa našim duhom i sa svime onime što je izvor znanja, izvor energije koji nam je dostupan, koji nam je do dohvat ruke. Ako uzmemo u obzir da spavamo 6, 7, 8 sati dnevno, to je jako velika količina ovog materijalnog vremena koju mi provedemo, a ne znamo što radimo tamo. Hm? I onda um, jedna, jedan način na koji se može pripremiti da lakše svjesno sanjamo ili da se lakše um, sjetimo snova je da pripremimo prostor u kojem spavamo da napravimo od njega svetište za svjesno sanjanje i onda postoje brojni načini sada jedan je jako zgodan da se uzme posuda sa vodom i sedam bijelih cvjetova sedam bijelih cvjetova predstavljaju uh, konstelaciju plejada iz koje dolazi jako puno Um, učenja baš u tom o toj realnosti koja je izvan ove znači kad uđemo u svijet sanjanja i onda se tih sedam cvjetova umočimo u, u vodu, idealno bi bilo da je neka izvorska sa nekakvih prekrasnih vodopada ili rijeka ali možemo se snaći sa onim što imamo i da onda ili sa vrata cijelu sobu ili krevet pošpricamo sa namjerom da posvetimo taj prostor znači da taj prostor bude baš kao jedna vrsta oltara za sanjanje uh, i onda kao što sam već rekla ako idemo spavati sa teškom energijom možemo mi mahat s vodicom špricat šta god ali opet neće nam baš uspjeti lako i onda se moramo pročistiti i sami znači postoje brojne jogijske tehnike jedna bi bila idealna da se gleda u svijeću, to se zove traktak, tratak nepre, neprekidno bez treptanja i onda se od, či, iz čiste misli i sve nekakve impresije tog dana ali ova anda je tehnika da, da se zatvoreni hoćju, zamislimo i vizualiziramo u jednoj kugli od kristala, prozirnoj, bistroj. I uh, oni vjeruju, njihova učenja su da u kristal ne može ući ništa što je teška energija ili niska vibracija. I mi kad jednom se nađemo u toj kugli, onda pročistimo, podignemo tu našu vibraciju, sve ono što smo nakupili tokom dana, tokom tjedna, ostaje izvan te kugle i na taj način se centriramo. I onda, prije nego što zaspimo, ako uspijemo to se napraviti prije nego što nas san odnese, onda zovemo uh, naše vodiče, ako imamo već neke koje znamo da su nam vodiči, i prvenstveno zovemo pačamamu. Pačamamu zovemo kao čuvara našeg fizičkog tijela, tako da mi budemo sigurni da dok spava naše fizičko tijelo, da je ono podržano i da se njeko o njemu brine. I pačamama stiže. Pačamama uvijek dođe kad ju zovemo. I onda um, možemo zvati ako imamo, ako radimo sa energijom um, sa, sa anda, znači, planine, rijeke, sva ona sveta bića koja oni smatraju kao uh, vodiči, onda možemo pozvati neku našu planinu za koju znamo da nam je posebno bliska. I zamolimo da nam u svijetu snova, da nas, da nam pomogne ući u taj, u petu dimenziju, znači u svijet, u svijet snova. Možemo staviti sa strane i čašu vode koja će upiti vibraciju tog sna. Možemo popiti malo prije i ujutro kad se probudimo popimo drugu polovicu. Ta voda će sadržavati djelomično vibraciju svega toga gdje je naše astralno tijelo bilo. I onda kad popijemo, ujutro bi se onda na taj način mogli podsjetiti lakše što je bilo i gdje smo bili i što smo radili. Mm -hmm. Zanimljiva. <laughs> Često ljudi znaju i komentirati uh, kad se probude, da se još sjećaju snova, ali da ono za par minuta ti snovi skroz odu zaborav Pa možda možeš li podijeliti i neki praktičan savjet na koji način bi mogli pratiti te snove i ono jednostavno ih se sjećati i vidjeti možda nekakve poruke iz snova kojim im stižu. Okay. Um, kada se probudimo, znači mi se zapravo vraćamo iz te pete dimenzije, iz jedne realnosti u drugu, u ovu materijalnu, u fizičko tijelo. Znači naša duša putuje i onda polako uh, se vrati nakon svojih putovanja kroz tu noć, kroz taj san ili kroz te snove natrag u tijelo. I u trenutku kada ona uđe u tijelo, jedan dio nas je još uvijek zapravo između te dvije realnosti. I kad mi otvorimo oči, kad onako malo po malo moramo izoštriti pogled to je zapravo moment gdje su ti snovi još uvijek prisutni. Pa bi bilo jako dobro ako je neko zainteresiran za rad sa snovima da pri ruci ima dnevnik snova i čim otvori oči odmah zabilježi dok smo još na pola tamo i na pola ovdje zabilježi to što se, to što se sjećamo. Um, I onda na taj način se snovi kao utisnu u ovu materijalnu realnost i onda nam ne pobjegnu. Jer možda se sjećamo taj trenutak odemo u kupanu i već pff, otišlo, više se ne sjećamo, više nije ovdje. Iako je teško u ovoj realnosti vratiti se u onu sa sjećanjem, jer jednostavno kao dvije, dv, dv, za sada dva odvojena svijeta. Jednom kada počnemo svjesno sanjati, onda spajamo ta dva svijeta u jedan. Spajamo kao most, imamo onda da u svakom trenutku kad želimo, možemo svjesno se preseliti u tu drugu realnost. Ali dok vježbamo, onda, onda trebamo um, pomoć male pomoći. Mm -hmm. Jasno. Možeš li nam uh, objasniti razliku između lucidnih snova i astralnih putovanja? Um, pa onako kako ja doživljavam sanjanje i ono što sam ja naučila, zapravo i nema nekakve velike razlike. Jer astralno putovanje radimo svaku večer. Znači, svaku večer kad mi zaspimo, naša duša putuje i ima svoje svoje, svoje uh, putovanja, svoje doživljaje i tako dalje. Lucidni snovi su tada kada mi svjesno sa tom našom dušom putujemo. I onda možemo u tom snu koji više nije slučajan i ne događaju nam se stvari kao u svakodnevnom životu, možemo početi usmjeravati što želimo, gdje želimo ići. Pa onda šamani i saanda, oni zapravo koriste svjesno sanjanje, lucidno sanjanje, da idu iscijeliti nekog da nekom pomognu znači nije samo da odu tamo pa ha sad smo se mi probudili sad je to neka druga realnost nego rade taj servis nešto za druge za, za cijelu zajednicu i u sanjanju tako da astralno putovanje je ono što radimo svaku noć znači svaku noć taj dio nas ode i onda se vrati u tijelo kada se mi probudimo ali lucidno sanjanje je kad to radimo svjesno i sa namjerom mm -hmm. Možeš li ti podijeliti neko svoje osobno iskustvo ako si radila na taj način sa snovima i kako se to razvijalo kroz vrijeme? Uh, pa mogu podijeliti pardon, svoje prvo iskustvo. Već sam spomenula na početku da sam kad sam bila mlada, mlada čitala kastanedine knjige i u njima baš piše. To su manuali, priručnici sa uputama kako to napraviti. I ja sam slijedila doslovno i to mi se počelo događati. Samo što ja nisam bila apsolutno spremna da ja osjetim kako izlazim iz svojeg tijela i kako se vidim i kako sad ne mogu micati fizičko tijelo, a dio mene se miče, da me to toliko prestrašilo. Ja sam da sve zatvorila, mislim da sam imala 15 ili 16, jer sam neću više, ne želim, želim normalan život, spaliti ću sve te knjige, ovo nije za mene, ali nešto ostalo naravno i ta moja znati želja. Tako da sam malo po malo kad, kasnije, kada sam počela raditi sa mojim učiteljem, sa tim prvim šamanom s kojim sam imala stvarno sreću, raditi tako mlada tako, u tako mladoj dobi onda smo imali jako puno dobivali jako puno vježbi na koji način da pospješimo to svjesno sanjanje i jednom kada sam počela svjesno sanjati onda se tamo događaju stvarno nevjerojatne stvari a jedna od najnevjerojatnijih je da možemo ući u kontakt sa entitetima koji su iz te druge realnosti koji nam mogu dati određene poruke, određena znanja i tako dalje. Dakle, to je bilo nešto što me na prvu strašno strašilo, a onda sam nekako se prilagodila, recimo, tim njihovim prisutnostima. Ljudi se često boje da to može biti opasno. Možeš li možda reći nešto na tu temu, da je to nešto strašno ako jednom uđu u taj svijet entiteta i otvori se prema tome da zapravo sebe otvaraju prema napadu nekih negativnih entiteta? Pa a, Obično količina naše energije nam ne dopušta da uđemo u nekakva daleka područja gdje se onda ne možemo vratiti ili da nas neko napadne ili siše energiju ili nešto tako. Jer obično nemamo tako puno energije. A kad imamo puno energije, kad možemo se otisnuti stvarno u te druge svijetove i imati interakciju sa tim bićima, onda možemo jako dobro prepoznati kada je njihova namjera podrška, namjera podrške, a kada oni imaju na neki način, traže na neki način tu energetsku razmjenu. I onda možemo reći ne hvala, ovo mi ne vibrira ugodno. Tako da zapravo kako mi rastemo, kako naša energija, naša svjesnost raste, onda uh, raste i ta naš, uh, naša mogućnost da imamo tu zaštitu jer smo svjesni. Svjesni smo vibracije, svjesni smo onoga što se događa. Jasno. A Dosta često čujemo uh, tome da se trebamo probuditi u životu, ali da za svjesno sanjanje i potpunu uh, željenu manifestaciju realnosti uh, trebamo naučiti kako se probuditi u snu i prema Albertovim učenjima i tradicionalnim šamanskim učenjima to je neodvojivo. Već si se dotaknula toga, ali možeš li možda još malo više o toj temi? Mogu da pače i to je jedna tema koja je meni vrlo draga. Zapravo je svjesno sanjanje, o kad idemo spavati, puno jednostavnije nego sanjati budni. Odnosno biti svjesni da je ono što živimo samo san. Jer je ova naša imanentna realnost, zapravo maja i po jogijskim uh, učenjima i po šamanskim učenjima. Uh, sve ovo što vidimo je zapravo naš, naša percepcija, ali ona nije ta percepcija. Ti možda imaš jednu percepciju, neke boje, imam drugu, kruna možda ima treću. Tako da, uh, mislim, to je, postoji neki dogovor, ali što je tu realno? A ta naša uh, realnost koja nije zapravo stvarna, taj naš svijet koji nas okružuje, on je vrlo zavodljiv. I jako, jako, jako je teško zapravo probuditi se u takvom zavodljivom svijetu kada 90% ljudi spava oko nas. I kad god se mi malo probudimo, njih deset oko nas će reći ma ne, ma nije to tako, slušaj ti mene, gledaj kako je ovaj, gledaj kako je onaj. I onda se mi vratimo spavati. To je kao kad ti neko kaže, ajde, sad odi od vježbe tri sata joge ili ćeš gledat Netflix seriju. Hm. Na kraju završiš na kauču i gledaš Netflix seriju, jer je puno ugodnije, puno jednostavnije, nema znoja, nema muke i svi gledaju Netflix. A kad se ti kao pojedinac počinješ buditi, onda zapravo nije lako, apsolutno nije lako ostati budan u svijetu gdje ima jako puno ljudi koji spavaju. I gdje će i tvoj ego raditi sve da se ti ne probudiš, jer onda ego nema moći. Pa onda kada mi svjesno sanjamo u snu, i kad počnemo osvještavati da se možemo probuditi u snu i kažemo hej, pa to je san, i pogotovo ako je ružan san, ili ako je lijep, ali ako je ružan san, ćemo lakše reći ne želim više ovako, želim promijeniti san i stvarno ga mijenjamo, onda kada se probudimo, shvatimo da nema puno razlike i ako sanjamo san na javi koji nam nije dobar, koji nam nije ugodan, koji nam nije u smjeru života gdje bismo htjeli ići, onda isto tako u jednom trenutku svijestimo i kažemo hej, a pa i ovo je isti san. I ovo je samo san. I ovdje sam ja glavni, glavni akter, glavna uloga, glavni lik koji može reći, želim ići u ovom smjeru ili ne. Tako da a, zapravo svjesno stanjanje je vježba da bismo bili svjesni u ovoj našoj realnosti koja nije baš a, 100 posto realna, recimo tako. <laughs> da. Pa Upravo i u nadolazećem tečaju kojem sam na početku spomenula sa Albertom Veljodnom koji počinje idući ponedjeljak, ćemo postepeno učiti u deset koraka kako pokrenuti vlastitu transformaciju i svjesno manifestirati, odnosno sanjati svoje snove i kako osim sa ovom budnom sferom raditi sa tim nesvjesnim dok spavamo, dakle da možemo upravljati sa svojim životom i snovima i jednoj i drugoj sferom sna također u tečaju učimo i jogu snova i stvarno mnoštvo zanimljivih tehnika i sa, imat ćemo također i live zoom pozive na kojima će biti i Aneta Aleksandridi, učiteljica iz društva The Four Winds Society i praktičarka energetske medicine, pa bih evo iskoristila ovaj trenutak da zapravo svih pozovem da nam se pridružite. Imamo trenutno i promotivnu cijenu koja je dostupna još kratko, a link Uh, I sve informacije možete pronaći evo, u četu. A možete nam naravno uvijek pisati na email kriša.unity.one ili za one koji gledaju snimku, uh, bit će taj link u opisu videa. Uh, pa Sandra, ti si također Albertova učenica, ali uh, akademska savjetnica za našu regionalnu školu energetske medicine prema tradiciji Kerošamana možeš li nam reći nešto više o svom šamanskom kultu i e, višemjesečnom školovanju e, kojim se svi mogu pridružiti i zainteresirani koji se odvija u sklopu e, naše Unity Croatia zajednice? Pa mi smo sada već e, pa skoro prema kraju ova prva hrvatska grupa koja je, uskoro će imati četrdesetak certificiranih majstora šamanske medicine. i mogu reći da je to stvarno nevjerojatno putovanje, koliko god ponekad mislimo, a ne, trebamo ići u ande, trebamo imati direktnog učitelja, zapravo dobivamo, iako je online, nevjerojatno blago, a to je da imamo ljude koji nas vode doslovno korak po korak i tehnike koje su toliko funkcionalne da nakon prve primjene već djeluju. Tehnike ima jako puno i zaista je nevjerojatno bogat program. A ono što je jako lijepo je da a, osim a, mene kao akademske saveznice i Krune i Marine koje su ovdje sa mnom imamo prekrasnu, prekrasnu zajednicu, prekrasnjalju koji se međusobno podržava, radimo zajedno, vježbamo zajedno a, i to je zapravo jako, jako lijepo kada se nađeš sa toliko ljudi istog ili sličnog interesa i radimo u istom smjeru. Tako da je to stvarno ovih šest mjeseci, koliko je prošlo je prekrasan, prekrasan put. I mislim da um, bih stvarno svima preporučila da ako ih srce vodi, krenu u nekakvu takvu, da slijede ono što ih stvarno može uh, otvoriti. Jer imamo toliko nevjerojatnih mogućnosti kao ljudska bića, a koja spavaju, koja su apsolutno neiskorištena. I kada dobijemo instrumente kojima budimo te naše sposobnosti i kada vidiš, wow, pa mogu i to, mogu i to, onda je nekako... Um, razumiješ zašto si ovdje, da, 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 imaš toliko potencijala koje možeš realizirati. A ovo je jedan od tih načina da zaista možemo realizirati sav taj potencijal koji spava unutar nas, za koji možda ni ne znamo da ga imamo. Jasno, da i onda upravo imamo zapravo tu zajednicu koju ste spomenula, onda je puno lakše otići odraditi ta tri sata joge i zapravo krenuti hrabro na, na taj put nego ostati spavati i zapravo m, ignorirati sav taj potencijal koji leži u nama tako da to Absolutno. je stvarno prekrasno ono Absolutno. što je isto bitno napomenuti često nam ljudi znaju reći da im je jezik barijera i u ovoj školi kao i na našim tečajima imamo uh, prevoditeljice tako da je to zapravo super prilika da na hrvatskom jeziku uh, mogu pratiti školu. A možeš li ti reći nešto iz svog osobnog iskustva što te se najviše dojmilo kroz uh, rad škole? Što je tebi nekako najbliže srce najviše ti je ostalo što prvo dođe na pamet? <laughs> pa um... Ja sam već zadnje 3-4 godine radim sa, sa mesom. Ja sam nositeljica mesa jedne druge tradicije iz, isto tako iz srca Anda. I onda kada smo dobili e, sada u ovom tečaju e, naš kamen koji je bio posvećen na Andama koji zaista vibrira nevjerojatnom energijom i kada sam počela raditi s njim nekako je to bio moment kao nije da sam sumnjala da je stvarno i da, da to dolazi sa Anda, ali taj kamen koji sam dobila i koji sad ima svoju svrhu i cijela ta mesa, cijeli taj medicine bundle uh, ima svoj, svoju puno, puno, zapravo različitih načina korištenja, ali kao da je sad to sve, sva ta učenja postala živa, postala prisutna, kao da sam zaista se povezala sa linijom svih tih uh, šamana prije, kero šamana, uh, koji kao da drže leđa od iza. Sad imam baš taj osjećaj, što nisam imala na početku. Imali smo samo brojne tehnike, ali taj moment kad sam se stopila sa tom tradicijom je postalo um, opipljivo u tom trenutku kada smo dobili, svi polaznici smo dobili svoj kamen sa, sa svetog mjesta, sa svete planine iz Perua koji je bio posebno posvećen, gdje su svi ti kerošamani uh, poslali tu svoju energiju kako bi se povezali sa lozom, sa, sa tim učenjem tradi i tradicijom. Prekrasno. Evo, prije nego, ti, prije nego kažeš kako ljudi mogu raditi uh, s tobom jedan na jedan i učiti od tebe, osim kroz školu, ovako i, i privatno, uh, htjela bih samo napomenuti da možete i sada iskoristiti priliku i pitati Sandra što god želite, pa ćemo evo mi pročitati nekoliko uh, pitanja iz četa. Evo sada, <laughs> Sandra, možeš mm, ti uh, podijeliti na koji način se ljudi mogu s tobom povezati i raditi s tobom? Može. Prije toga bih samo rekla da a, imala sam stvarno sreću u ovom tečaju kojeg sada završavamo. Radi sa prekrasnim učiteljima, a jedna od njih je upravo a, učiteljica koja će biti i u svjesnom sanjanju, Aneta koja je toliko divna i toliko inspirativna da bih ja samo zbog nje upisala ovaj tečaj. <laughs> uh, tako da, uh, bila sam u prilici vježb, uh, raditi sa drugim učiteljima online iz četiri uh, vjetra, for Winds škole, i nisu me se toliko dojmili, a ona zaista ima toliko lijepu energiju i tako dijeli iz srca da uh, onako, ta toplina baš dolazi i preko, i preko ekrana. Tako evo, samo sam htjela, htjela dodat uh, to, jer je za mene stvarno inspirirajuća. Jako. A, ako netko želi uh, raditi sa mnom direktno, uh, znači ja radim i terapije, energetsku medicinu i um, učenja razne i tako dalje, može pronaći na web stranici gaja-yoga.com uh, adresu, web, uh, odnosno mail adresu uh, i onda možemo se uvijek dogovoriti za nekakav susret, termin ili nešto. Jaka lijepo, podijelit ćemo to naravno i u opisu, na snimci u opisu Hvala videa. Da. Hvala puno. Pa evo, još jednom bih pozvala se prisutno da se pridruže tečaju budući, budući da je škola već poodmakla i trenutno nema mogućnosti upisa. Naravno, osim direktno raditi sa Sandrom, možete se pridružiti i na uh, Albertovom tečaju uh, koji ćete raditi sa prekrasnom učiteljicom koju je Sandra spomenula, odnosno imati s njom live poziv. Učit ćete puno o energetskom radu, o snovima, o šamanskim tradicijama i evo, ovo je stvarno idealna prilika da se pridružite budući da do kraja godine nećemo imati uh, Albertove tečajeve i evo, trenutno je Uh, trenutno je m, to po promotivnoj cijeni. Tako da evo, ako se vas je ova tema zaintrigirala, uh, pogledajte naravno uh, masterclass do kraja tjedna, onda pridružite nam se i na, i na tečaju. Da vidimo je imamo što pitanja iz uh, četa ili je svima sve jasno <laughs> jedva čekaju dublje uh, uroniti u ovu temu kroz Masterklasa onda teča ili rad sa Sandrom. Nemamo nikakvih pitanja. Dobro, a evo možeš ti onda Sandra možda za sam kraj uh, podijeliti nekakvu svoju poruku sa našom zajednicom što bi ljudima htjela reći u ovom trenutku. Pa mislim da je ovo stvarno uh, krucijalan trenutak za buđenje. Bilo u snu, <laughs> bilo u ovoj realnosti. Uh, jer vibracija i sve ono što se događa stvarno trenutno u, u svijetu nije baš naj, najljepša, recimo tako. I što više nas ima koji radimo na svojem buđenju, koji, koji radimo na tome da osvijestimo svoje potencijale i koristimo ih, to više će cijelokupna vibracija se podignuti. I onda bilo koji način rada na sebi, bilo koji način podrške kroz grupu bilo malu grupu kod kuće ili ovako grupu kao što imamo mi na OM tečaju ili možda grupa koja će se stvoriti koja podržava onda tu vibraciju i međusobna podrška ljudi koji su isto ili slično žive je nevjerojatno korisna za naš osobni razvoj a onda i za to da stvarno pridonesemo svijetu, pridonesemo toj više vibraciji i napravimo svijet stvarno ljepšim mjestom, da ga zajedno sanjamo onakav kakav želimo da bude, a ne da nam se događa ono što se nikome od nas ne sviđa. A za to moramo krenuti od nas samih. Tako da tečaj, rad s nekim, kroz nešto, sve samo da podignemo našu energiju, postanemo svjesni, postanemo snažnije namjere, tako da stvarno svijet u kojem živimo počnemo stvarati onakav kakav mi želimo. Tako da evo to je nekakav poziv koja god za vas je ta, um, ta iskrica koja će upaliti to nešto da želite raditi na sebi, uhvatite ju kao zadnji vrak i ne puštajte. <laughs> Super. Hvala puno Sandra na svemu što si podijelila s nama i eto, hvala svima vama koji ste večeras došli s nama uh, podijeliti i razgovarati o ovoj temi i naučiti nešto novo i veselimo se svim daljnjim zajedničkim druženjima i zajedničkom stvaranju boljeg svijeta. <laughs> hvala puno vama iz i na pozivu, a i na tome da stvarno uh, radite na tome da svi imaju pristup i znanjima i učenjima i učiteljima uh, za koje prije samo deseta godina ne bi apsolutno bilo moguće doći u kontakt. I hvala stvarno na velikom trudu i radu uh, koji stoji iza svakog poziva iza svakog tečaja da onda možemo im, e, imati mogućnost e, rasti s vama. Hvala puno na svemu. <laughs> Eto, hvala svima na praćenju, hvala svima koje poznajem, <laughs> vidim puno poznatih lica i hvala puno te Teja i Kruna na pozivu i na ove večeri. Hvala, stvarno je bilo predivno i inspirativno. Laku <laughs> noć svima! Laku noć svima!